Rat je doista nešto najstrašnije i najpogubnije za čovječanstvo. Uništit će i ono malo trenutaka koji svi ratom zahvaćeni otmu, da bi makar u maštu bili s drugim ljudima. Povremeno čak dođe neko čudno, teško vrijeme za sve nas, a oni koji ostanu kao svjedoci tog vremena još dugo opominju sve koji dolaze. Vrijeme u kojem živimo toliko je nezahvalno da se čovjek poželi da se nije ni rodio. Ili bolje da se rodi u neko drugo vrijeme i drugi put. I to samo zato što u ovom vremenu nema dovoljno ljubavi za sve. Vjerojatno bih odustao i od sebe sama, ali ne mogu. Jer tko će ostati ako se svi odreknemo sebe i pobjegnemo u strah? Kome ostaviti grad? Tko će mi ga čuvati dok mene ne bude, dok se budem tražio po smetlištima ljudskih duša? Tko će čuvati moj grad, moje prijatelje? Tko će Vukovar iznijeti iz mraka? Grad, to ste vi. Što će nekom u moj grad, osim meni i mojim sugrađanima? I Hrvatskoj. Uvijek se znalo da ne možeš biti ono što nisi. To je i sa gradovima. Tako je i sa zemljom. Braneći tu ideju stoje ljudi, divovi hrvatske hrabrosti. I nikako da objasne onima iz drugog dvorišta da je vrijeme ratova na izmaku. Rat je najgore što se čovjeku moglo dogoditi. On je bić koji puca na svim svojim krajevima. Rat je istodobno i vlast i bezvlašće. Za neke pakao, a za neke, a svi znamo koji su to, i dar Božji. Sreća je bila na mojoj strani, barem do sada. Ostao sam u ruševinama Vukovara, ali s ljudima uzdignuta čela. Mnogo od njih nisam ni poznavao. Mnogi od njih nisu bili ni svjesni svoje snage. Podijelite, dajte dijeliti svoje ljubavi prvome do sebe i bit će manje neprijatelja. Za početak dovoljno je to. Naučiti djecu da se smiju, da misle lijepo, da ih upozorite da njihova htjenja ne budu veća od nebeskog svoda, da njihove ruke ne prljaju ničije djetinjstva i ničije želje. Morate ih jednostavno naučiti da ljube, jer tko ljubiti zna, toga ljube. Zaustavite svijet, zaustavite vrijeme. Ako ne stignete dati djeci sve što im treba da odrastu u čistoj ljepoti, jer za ono što se sada događa nisu kriva djeca. Kad čovjek bolje razmisli, djeca su još jedino dobro koje je čovječanstvu ostalo. Sve drugo uništeno je u nastojanju da sitni ljudski stvor bude veći od misli, od riječi, od Boga. Svatko ima pravo na djetinjstvo. Svatko ima pravo, ali ima onih generacija koje ga naprosto daju u zamjenu. U zamjenu za buduća djetinjstva. Djetinjstvo treba ispiti najednom. Ne treba stati. Treba odmah potrošiti sve te čarobne životne kapi. Ne ostaviti ništa za poslije. Ništa za jednom tko zna kad. Jer vidite i sami, dragi moji prijatelji, što može biti. Može doći rat poput ovog i onda se opet neki među nama moraju odreći djetinjstva. Zašto bi djeca pristala da rastu pod nebom bez zvijezda, pod nebom bez neba? I kako bi to izgledalo? Često me u slijepu ulicu navede misao, zašto čovječanstvo napokon ne prizna djetinjstvo kao punoljetnost? Kome bi tada palo na um da ratuje i protiv koga? Oni s najvećom maštom bili bi na najutjecajnijim mjestima. Život je najljepša bajka u kojoj ima nemani i zvijeri, ali koji pobjeđuju mali ljudi, patuljci. Život su bol i radost istodobno. Tomica Bajsić, koža na bubnju. Dobio sam od Caritasa staru kožnu pilotsku jaknu Royal Air Force. Nekada smeđu, sada gotovo crnu, od motornog ulja i drvenog taloga. Ali pogriješili ste, dragi ljudi. Unutra naziv piše Heroes. Čak i da na kemijskom čišćenju nisu rekli da jaknu treba zbog dotrajalosti baciti, ne bih je imao pravo nositi. Heroji nismo mi koji smo za rat preživjeli, rane zakrpali i stali opet pod zvijezdani svod. Za nas još uvijek vrijede sumorni, ali ljubljeni zakoni gravitacije. Heroji su oni javnosti nepoznati, oni poginuli i oni navedeni kao nestali, koji su svojim životima pomogli da vlak uništenja koji je krenuo na Hrvatsku iskoči dobrano iz tračnica već kod Vukovara.